na putu na 34. obljetnicu osnivanja Tuđmanovog HDZ-a u Benkovac, ta plava Hrvatska staje u Islam Grčki na Janjetinu sa SDSS-om i Miloradom Pupovcem. To je ta plava Hrvatska. Dakle, zaključno, hrvatski narod ima vrlo jasan izbor. Upecati se na priču sukoba između dva brda, koji su kao jedini relevantni koji se nude, ili odabrati Domovinski pokret kao jednu autentičnu hrvatsku priču koju je stalo prije svega do hrvatskog čovjeka i hrvatskog građana. Vrlo jasno smo postavili teze koje smo izrekli, tiču se životnog standarda, tiču se sigurnosti hrvatskih građana, tiču se opstanka hrvatske poljoprivrede i tiču se na kraju krajeva demografskog sloma i budućnosti naše djece. Tiču se u konačnici jednog ključnog pitanja kome ostavljamo Hrvatsku.